se mi urade, opet piši prijave protiv nas, što smo viknuli da smo za domovinu spremni, jer Milorad Pupovac je predsjednik vlade. Milorad Pupovac je predsjednik financija u Hrvatskoj. Milorad Pupovac je državni odvjetnik u Republici Hrvatskoj. Imperializam. Ovdje u Deringaju radi veliko srpski miting protiv Hrvatske. Da želi ponovno okriviti Hrvatsku, da je hrvatski narod genocidan, fašistički, da smo ustaše i da smo proterali ne 200 tisuća Srba, nego sad već kaže 300 tisuća Srba. I što mi ovdje doživljavamo? Doživljavamo da nas ne puste na naše javno okupljanje, bar 200 metara blizu Pupovca, nego evo ovdje je interventna policija koja štiti Milorada Pupovca da napada Hrvatsku, da vrijeđa hrvatski narod. I kojega štiti? Štiti ga Andrej Plenković i štiti ga ministar policije Božinović. I krše se naša zakonska prava i ustavna prava Republike Hrvatske.